Evanđelje po Ivanu, sedmo poglavlje. Nakon toga Isus je putovao Galilejom, Judeju je nastojao izbjeći, jer su ga židovi htjeli ubiti. Bližio se židovski blagdan Sjenica. Tada su mu rekla njegova braća, pođi odavde u Judeju, da tvoji učnici vide čuda koja činiš. Tko želi da se za njega zna, ne čini dijela u tajnosti. Ako već činiš takva dijela, pokaži se svijetu. Čak i njegova braća nisu vjerovala u njega. Isus im je odgovorio. Moje vrijeme još nije došlo. Za vas je pak dobro svako vrijeme. Vas svijet ne može mrziti. Mene mrzi jer govorim ljudima ovoga svijeta da su im dijela zla. Vi samo pođete na blagdansko slavlje. Ja ne idem jer moje vrijeme još nije došlo. Tako im je rekao i ostao u Galileji. Nakon što su njegova braća otišla na blagdansko slavlje, otišao je i on, ali ne javno, već potajno. Na svečanosti židovi su tražili Isusa među pristiglima. Gdje je onaj čovjek, raspitivali su se. Bilo je ondje mnoštvo ljudi. Mnogi od njih potajno su raspravljali o Isusu, dobar je on čovjek, govorili su jedni. Drugi su obraćali, ne, on zavodi ljude, ali nitko nije o njim govorio otvoreno jer su se bojali židova. Negdje usred blagdanskoga slavlja Isus je otišao u hram i počeo poučavati. Židovi su bili zadivljeni i govorili su odakle mu toliko znanje, a nikad nije učio u školi. Nauk nije moj, odgovorio im je Isus. Dao mi ga je onaj koji me je poslao. Tko je spreman izvršiti Božju volju, znači je li moj nauk od Boga ili je moj vlastiti. Tko iznosi vlastite misli, želi prigrabiti slavu za sebe. Tko želi dati slavu onome koje ga je poslao, ta je istina i u njemu nema ništa lažno. Moj sije vam je dao zakon, ali nitko od vas ne živi u skladu s njim. Zašto me želite ubiti? Ljudi su mu odgovorili, ti si opsjednut demonom, tko te to želi ubiti? Na to im je Isus rekao, učinio sam čudom i, svi ste, i vi ste svi zadivljeni. Mojsije vam je dao zakon o obrezanju, zapravo nije ga dao Mojsije, nego vaši praoci i vi kad kada obrezujete djecu subotom. Dijete, dakle, može biti obrezano subot, i subotom da se ne prekrši moj sjev zakon. Kako se onda možete ljutiti na mene što sam ozdravio čitava čovjeka u subotu? Prestanite suditi po vanjskim stvarima i počnite suditi kako je zaista pravedno. Da su neki sanovnici Jeruzalema počeli govoriti, zar to nije onaj kojega ga žele ubiti? pogledajte, javno govori, a nikoga ne pokušava spriječiti. Zar je moguće da vođe smatraju kako je on zaista Krist? Ali mi svi znamo odakle je ovaj čovjek. Kad Krist dođe, niko neće znati odakle je. Dok je Isus poučavao u hramu, povikao je. Poznajete me i znate odakle sam. Ipak ja nisam došao sam od sebe, Poslao me onaj koji je istinit. Njega ne poznajete, ali ja ga poznajem, jer sam došao od njega. On me je poslao. Tada su ga pokušali uhititi, ali ga ipak niko nije ni taknuo, jer još nije bilo došlo vrijeme za to. No mnogi iz mnoštva, koje je bilo ondje povjerovali su u njega i govorili kada Krist dođe hoće li učiniti više čuda od ovoga čovjeka? Sigurno ne. Farizeji su čuli što su ljudi potajno govorili o Isusu. Zato su u dogovoru s vodećim svećenicima poslali stražu da ga uhiti. Tada je Isus rekao, bit ću s vama još malo, a onda ću poći natrag onomu koji me je poslao. Tražit ćete me, ali me nećete naći. Vi ne možete doći onamo gdje sam ja. Židovi su se pitali među sobom, kamo će on to otići, a da ga mi ne bismo mogli naći? Možda k našima koji žive po grčkim gradovima, da ondje poučava Grke? On kaže, tražit ćete me, ali me nećete naći. I gdje sam ja, onamo vi ne možete doći. Što to sve znači? Posljednjega i najvažnijega dana blagdana Isus je ustao i počeo vikati. Tko je žedan, neka dođe k meni i pije. Iz srca onoga tko povjeruje u mene teči će rijeke žive vode. Tako kaže se to pismo. Isus je govorio o duhu kojeg će dobiti oni koji u njega povjeruju. Tada još nisu dobili duha jer Isus još nije bio proslavljen. Kad su neki iz mnoštva to čuli, počeli su govoriti, ovaj čovjek je stvarno prorok. On je Krist, rekli su drugi. A neki su pak govorili da Krist neće doći iz Galileje. Ne kazuje li pismo da Krist treba biti Davidov potomak i da treba doći iz Betlehema, grada u kojem je živio David? Ljudi su imali različita mišljenja o Isusu. Neki su ga htjeli uhititi, ali nitko nije pokušao. Hramski stražari vratili su se vodećim svećenicima i farizejima. Zašto ga niste doveli? Upitali su ih ovi. Nitko nikada nije govorio poput njega, odgovorili su stražari. Na to su farizeji odvratili. Dakle, i vas je uspio obmanuti. Je li tko od vođa ni farizeja povjerovao u njega? Ovi ljudi vani ne poznaju zakon, prokleti su. No bio je tu još jedan farizej Nikodem koji je ranije posjetio Isusa. On im je rekao, prema našem zakonu ne možemo osuditi nekoga dok ga prvo ne saslušamo i ne utvrdimo što je učinio. Ti čini se također dolaziš iz Galileje, odvratili su mu. Pažljivije pročitaj se to pismo. Vidjet ćeš da prorok ne dolazi iz Galileje.